Ona sa zidom. Sa zid? Ne nalazi se zadim ili to nobije. Stojiš ti trpivu, ja. Sačekaj. Na lijevo. Evo, viš kako ti mi tina. Jel se dobro naloži? Ona lijevo, ja. Vidi se, vidi se. Vid mašine ljute. A vidiš, lože sada vatru lijevo od onoga brda. Mora da su i oni iznijeli nešto. Eno trojica ide onim putem sa Vlaškice. Ja. Gdje su ono okopali nešto, znaš. Gdje su ukopali. Najbolje kako smiju po danu ložiti nakon vatru. Eno dvojice ovdje, kod onoga zida. Baš ih vidiš?